Marija Valtorta, Evanđelje kako mi je bilo objavljeno, prva godina javnog djelovanja, svezak drugi, dio drugi, 94. poglavlje, Isus u Aqua Speciosa, tri krestiteljeva učenika. Izvanredno vedar zimski dan, sunce, vjetar i nebo vedro jednolično, čak i bez najmanjeg spomena kakvog oblaka. Prvi satovi dana su... Tanki veo slane, bolje gotovo smrznute rose, još je po tlu i po travi poput dijamantne prašine. Prema kući dolaze tri čovjeka koji hode sigurno kao onaj koji zna kamo ide. Napokon vide Ivana koji prolazi preko dvorišta sa vedrima punim vode što ju je zagrabio na zdencu i zovu ga. Ivan se okreće, polaže vedra na tlo i kaže Vi ovdje, dobrodošli, učitelj će biti radostan kad vas vidi. Dođite, Dođite dok ovdje nema naroda, sada ga toliko dolazi. Trojica su pastiri, učenici Ivana Krstitelja. Šimun, Ivan i Matija zadovoljni idu za Ivanom. Učitelju, ovdje su tri prijatelja, gledaj. Kaže Ivan ulazeći u kuhinju gdje veselo gori velika vatra od granja šireći ugodan miris šume i upaljenog lovora. Oh, mir vama prijatelji moji, kako to da dolazite k meni, Zar se kakva nesreća dogodila krstitelju? Ne učitelju, došli smo s njegovim dopuštenjem. On te pozdravlja i kaže da preporučiš Bogu lava koga progone strelci. Ne zavarava se glede svoje sudbine, ali za sad je slobodan. I sretan je jer zna da ti imaš mnogo vjernika i one koji su prije bili njegovi. Učitelju, i mi izgaramo od želje da to budemo, ali ne želimo ga napustiti sada kad je progonjen. Shvati nas, kaže Šimon. Što više, blagoslivljam vas zato što to činite. Krstitelj zaslužuje svaki obzir i ljubav. Da, dobro kažeš. Velik je krstitelj i neprestano je sve veći. Sličan je Agavi, koja kad je blizu smrti napravi veliki svječnjak sedmolikog oblika cvijeta, pa blista njime i širi miris. Tako i on. I uvijek govori, samo bih ga još jedan put želio vidjeti. Tebe vidjeti. Mi smo taj krik njegove duše uzeli k srcu i nosimo ti ga, ne rekavši mu toga. On je pokornik, on je isposnik, pa se trapi zatomljujući i svetu želju da te vidi i da te čuje. Ja sam Tobija, sada Matija. Ali mislim da nije morao biti različit od njega Arhanđeo koji je bio dan mladom tobi. Sve je u njemu mudrost. Nije rečeno da ga ja neću vidjeti. Zar ste samo zbog toga došli? Mučno je putovanje u ovo godišnje doba. Danas je vedro, ali do natrag tri dana koliko voda od kiše po putovima. Ne samo zato. Neki dan došao je Farizej Doras da se očisti, ali mu je krstitelj uskratio obred rekavši, ne stiže voda gdje je tako debela kora grijeha. Samo jedan ti može oprostiti, Mesija. A on je tada rekao, ići ću k njemu, želim ozdraviti, a mislim da je ovo zlo njegova čarolija. Onda ga je krstitelj otjerao kako bi bio otjerao Sotonu. A odlazeći farize je sreo Ivana, koga je poznavao od onda kad bi pošao Kioni, kome je bio nešto u rodu, i rekao mu, Idem. Svi idu. Bio je i manahen, pa čak, čak i, ja kažem, bludnice, ali on je rekao gnusnije ime. Idu u Puna je akva speciosa obmanutih. Pa dobro, ako me iscijeli i povuče prokledstvo s mojih posjeda, koji su sad razrovani kao od ratnih strojeva, od četa krtica i crvi izrikavaca vampira, koji dubu usjeve i glođu žile vočaka i loza, i nema ničega što bi ih sladalo, postaću mu prijatelj, ali inače i ja u njemu. Mi smo mu odgovorili, zar s takvim srcem ideš onamo? A on je odgovorio, a tko vjeruje u Sotonu? Uostalom, kako stanuje zajedno s bludnicama, može slopiti savez i sa mnom. Željeli smo doći da ti kažemo kako bi se mogao ravnati prema Dorasu. Sve je već gotovo. Već gotovo? Ah, istina je, on ima kola i konja, a mi samo noge. Kad je došao? jučer. I što se dogodilo? Ovo, ako volite baviti se dorasom, možete otići u njegovu kuću u Jeruzalemu i žalovati zbog njega. Pripremaju ga za grob. Mrtav? Mrtav. Ovdje. Ali ne govorimo o njemu. Da, učitelju, samo reci nam jednu stvar. Je li istina što je rekao za manahena? Jest, zar vam je žao? Oh, pa to je naša radost. Toliko smo mu govorili o tebi u maheruntu, a što želi apostol ako ne da učitelj bude ljubljen? To želi i van i mi s njim. Dobro govoriš, Matija, mudrost je s tobom. I ja to ne vjerujem. Ali smo je sreli, bila je kod nas tražiti tebe pred blagdanom Sjenica. I kazali smo joj, ono što ti tražiš nije ovdje, ali brzo će biti u Jeruzalemu za blagdan Sjenica. Tako smo kazali, jer nam je Ivan rekao, vidite li onu grešnicu, sva je jedna kora od blata, ali unutrini ima plamen koji treba podhranjivati. Postaće tako jak da će prosukljati ispod kore i spaliti sve. Past će blato, a ostaće samo plamen. Tako je rekao. Ali je li istina da ovdje spava? Kako su nam došla kazati dva moćna pismoznanca? Ne. U jednoj upraviteljevoj staji je više od jednog stadija daleko odavde. Pakleni jezici, jesi li čuo, a oni... Ostavite ih, neka govore. Dobri ne vjeruju njihovim riječima, nego mojim dijelima. To kaže Ivan. Neki dan su mu u našoj prisutnosti rekli neki njegovi učenici. Rabi, onaj koji je bio s tobom s onu stranu Jordana i za koga si ti posvjedočio, sada krštava. I svi odlaze k njemu. Ostaćeš bez vjernika. A Ivan je odgovorio blago mom uhu koje sluša tu vijest. Ne znate kakvu mi radost zadajete. Znajte da čovjek ne može ništa uzeti ako mu nije dano od neba. Vi možete svjedočiti da sam rekao, ja nisam Krist, nego onaj sam koji je bio poslan pred njim da mu pripravi put. Pravedan čovjek ne prisvaja ime koje nije njegovo. I ako ga čovjek hoće hvaliti govoreći mu, ti si taj, to jest svetac, on kaže, ne, doista ne, ja sam njegov sluga. A uza sve to se vrlo raduje, jer kaže, eto, nešto malo sam mu sličan, ako me čovjek može zamijeniti s njim. A što hoće onaj koji ljubi, ako ne da bude sličan svome ljubljenom? Samo zaručnica uživa zaručnika. Ženitbeni djever ga ne bi mogao uživati, jer bi to bila nemoralnost i krađa. Ali prijatelj Zaručnikov koji mu je blizu i sluša njegovu radosnu svadbenu riječ, osjeća tako živu radost da je ta radost gotovo slična radosti koja usrećuje djevicu koja se zanj udala te u njoj predokusi med svadbenih riječi. To je moja radost. I ona je potpuna. Što još čini Zaručnikov prijatelj pošto je mjesecima služio prijatelju i pošto mu je dopratio do kuće Zaručnicu? Povuče se i iščezne tako i ja. Samo jedan ostaje, zaručnik sa zaručnicom, čovjek s čovječanstvom. Oh, duboke li riječi, treba da on raste, a ja da se smanjujem. Onaj koji dolazi s neba iznad svijuje. Na njegov dolazak iščezavaju patrijarsi i proroci, jer on je jednak suncu koji sve osvjetljuje. I s tako živim svjetlom te se zvijezde i planeti čija se svjetlost utrnula oblače u nju a oni koji nisu utrnuti poništavaju se u njegovom vrhovnom sjaju. Tako se događa jer on dolazi s neba, dok će patrijarsi, proroci otići u nebo, ali ne dolaze s neba. Onaj koji dolazi s neba viši je od sviju i navješta ono što je vidio i čuo, ali njegovo svjedočanstvo ne može primiti ni jedan od onih koji ne teže k nebu i zato nijeću Boga tko prihvaća svjedočanstvo onoga koji je sašao s neba, s tim svojim vjerovanjem zapečačuje svoju vjeru da je Bog istinski, a ne bajka bez istine, i osjeća istinu jer ima dušu željnu nje. Jer onaj koga je Bog poslao izgovara Božje riječi, jer mu Bog daje duha u punini. A duh kaže, evo me, uzmi me jer želim biti s tobom, ti nasla do naše ljubavi jer otac ljubi sina bez mjere i sve je stavio u njegovu ruku. Zato tko vjeruje u sina ima život vječni, ali tko odbija vjerovati u sina neće vidjeti života i srđba će Božja ostati u njemu i na njemu. Tako je rekao, te riječi su mi utisnute u pamet da ti ih kažem, kaže Matija, a ja te zato hvalim i zahvaljujem ti. Posljednji Izraelov prorok nije onaj koji silazi s neba, ali kako je bio obdaren božanskim darovima od majčine utrobe, vi to ne znate, ali ja vam kažem. On je onaj koji se najviše približava nebu. Što? Što? Oh, pripovjedaj. Ono sebi kaže, ja sam grešnik. Tri pastira su željna znati, a također i učenici žele znati. Kad me majka nosila, budući trudna od mene Boga, pošto je ona ponizna i ljubezna, pošla je posluživati Ivanovu majku, koja joj je bila rođakinja po majici, a i ona trudna u starosti. Krstitelj je već imao svoju dušu, jer je bio u sedmom mjesecu svoga oblikovanja. I čovjekov zametak, zatvoren u majčinu krilu, zaigra kad je čuo glas Bože zaručnice. Kao preteča i u tome pretekao je otkupljenje, jer se milost izlila od krila u krilo i proniknula i istočni grijeh spade s duše dječakove. Zato kažem da na zemlji troje njih posjeduje mudrost, kao što su na nebu trojica koja su mudrost. Riječ, majka, preteča na zemlji, otac, sin, duh sveti na nebu. Duša je naša prepuna čuđenja, gotovo kao onda kad nam je bilo rečeno rodio se Mesija, jer ti si bio ponor milosrđa, a ovaj naš Ivan je ponor poniznosti. A moja majka je ponor čistoće, milosti, ljubavi, poslušnosti, poniznosti, svake druge kreposti koja je od Boga, a koju Bog ulijeva svojim svecima. Učitelju, kaže Jakov Zebedev, tu je mnogo naroda. Hajdemo, dođite i vi. Naroda je veoma mnogo. Mir bio s vama, kaže Isus. Smiješi se kao malo kada, narod šapuće i to spominje. Ima mnogo radoznalih. Rečeno je, ne iskušavaj gospodina Boga svoga. Premnogo se zaboravlja ova zapovjed. Boga iskušavamo kad mu hoćemo nametnuti svoju volju. Iskušavamo Boga kad nerazborito radimo protiv pravila zakona koji je svet i savršen i u svojem duhovnom glavnom dijelu bavi se i brine i za ovo tijelo što ga je Bog stvorio. Iskušavamo Boga kad ponovno griješimo pošto nam je bio oprostio. Iskušavamo Boga kad dobročinstvo koje smo od njega primili da bude za nas dobro i da nas privlači k Bogu, obraćamo na zlo. Ne smijemo se s Bogom podrugivati i smjehivati ga. To se mnogo puta događa. Jučer ste vidjeli kakva kazna čeka podrugivače Božje. Vječni Bog koji je posve samilostan s onim koji se kaje, sav je naprotiv strogost s neskrušenim koji ni zašto ne mijenja sama sebe. Vi dolazite k meni da čujete riječ Božju. Dolazite da dobijete čudo. Dolazite da dobijete oproštenje. I otac vam daje riječ, čudo i oproštenje. I ja ne tugujem za nebom, jer vam mogu dati i oproštenje i mogu vam dati da spoznate Boga. Čovjek je juče pao pogođen kao nadab jabihu od vatre božanskog gnjeva, ali se vi uzdržite od toga da mu sudite. Jedino nek vas to što se dogodilo, novo čudo, potakne da razmišljate kako treba postupati da bismo imali Boga za prijatelja. Ona je zahtijevao pokajničku vodu, ali bez nadnaravnog duha. Zahtijevao ju je iz ljudskog duha kao neki čarobni obred koji bi ga izliječio od bolesti i oslobodio od nesreće. Tijelo i ljetina. Eto njegovih ciljeva. Ne njegova siromašna duša. Ta nije imala vrijednost za njega. Za njega je jedino imao vrijednost život i novac. Ja kažem, srce je ondje gdje je blago. I blago je ondje gdje je srce. Zato je blago u srcu on je u srcu žeđao za tim da živi i da ima mnogo novaca kako ga imati na bilo koji način i pomoću zločina zar onda tražiti krštenje nije bilo ismjehivati i iskušavati boga bilo bi dovoljno iskreno kajanje za njegov dug i grešan život da mu dade svetu smrt pa i koliko je bilo pravedno da ima na zemlji ali on je bio bez kajanja kako nikada nije ljubio nikoga osim sebe, došao je dotle da nije ljubio ni sama sebe, jer mržnja ubija i životinsku sebičnu ljubav čovjeka prema samom sebi. Njegova voda očišćenja morale su biti iskrene suze kajanja, a tako neka bude i za sve vas koji slušate. Jer nema nikoga bez grijeha i zato vam svima treba ta voda, istisnuta iz srca ona silazi i pere a ponovno čini djevičanskim onoga koji je oskvrnjen ponovno diže onoga koji je oboren ponovno jača onoga koji je beskrvan zbog grijeha. Onaj se čovjek zanimao jedino za zemaljsku bijedu ali čovjeka mora zamisliti jedina bijeda a to je vječna bijeda gubitka boga Onaj čovjek nije propuštao prinositi obredne darove ali nije umio prikazati bogu žrtvu duha to jest udaljiti se od grijeha, činiti pokoru, s dijelima tražiti oproštenje. Licemjerni darovi od bogatstva koje je na zao način stečeno, slični su pozivima Bogu da postane ortak u zlom djelovanju čovjekovu. Može li se to ikada dogoditi? Zar usuditi se na to ne znači ismjehivati Boga? Bog odbacuje od sebe onoga koji kaže, evo žrtvujem, ali čezne za nastavljanjem svojeg grijeha. Zar ima kakve koristi od tjelesnog posta kad duša ne posti od grijeha? Smrt onog čovjeka koja se ovdje odigrala nek vas potakne da razmišljate koji su uvjeti potrebni da bi nas Bog ljubio. Sad u njegovoj bogatoj palači rodbina i narika će trguju nad mrtvom lešinom koji će uskoro biti odnesen u grob. Oh, prava žalost i pravi leš ništa više nego jedan leš. Ništa više nego bezutješna žalost, jer će duša koja je već mrtva zauvijek biti odjeljena od onih koje je ljubila zbog rodbinskih veza i srodnih ideja. Premda će ih ujedinjavati zauvijek isto prebivalište, mržnja koja ondje vlada rastavljat će ih. I zato je smrt prava rastava. Bolje bi bilo da umjesto drugih sam čovjek plaće nad sobom samim kad ubije dušu, i da tim plaćem od skrušenja i ponizna srca vrati život duši s Božjim oproštenjem. Idite, bez mržnje i komentara, bez ičega osim poniznosti. Kao ja koji sam vam govorio o njemu bez mržnje, ali po pravdi. Život i smrt uče dobro živjeti i dobro umirati. Isticati život bez smrti. Mir bio s vama. Nema bolesnih, nema čudesa, zato Petar kaže trojici krstiteljevih učenika. Žao mi je zbog vas. Oh, ne treba, mi vjerujemo bez gledanja. Imamo čudo njegovog rođenja koje nam daje da vjerujemo. A sad imamo njegovu riječ da krijepi našu vjeru. Ne tražimo nego da joj služimo sve do neba, kao naš brat Jona. Sve svršava.